Tadiću, da njega nema u ovoj skupštini, mi Bošnjaci ne bi znali da smo Bošnjaci i koji kroz mandate nikad nismo potigli ni vitalni nacionalni interes, nismo koristili riječ bošnjaštvo, ni musliman, Hrvati, Srbi. Hvala vam, zato mi zaista probudite u meni patriotizam top. Znači, jedna stvar koja gospodin Iva Tadić konstantno gura u stranu. Meni ovi vaši međuljudski odnosi ne interesuju. Ja ne mogu reći ništa o vama osim, znam da ste dobar čovjek, znam da odgajate porodicu, da dajete vrijednosti tome i tako dalje i tako dalje. Ali da se ne bi sjednica pretvorila u međuljudska rješavanja i probleme, što nas iskreno u ovoj situaciji ne interesuje, imaju brate sudovi, ovim pravosnažni organi rješavaju. Ono što me zaista onako iritira jeste da, gospodine Iva Tadiću, vi ste u vlasti kako kanton postoji, koliko ja znam. I uvijek je bilo sporno ako se neki Hrvat javi, pobogu nije Hrvat zato što nije u HDZ-u. Ono što je vrlo onako iritantno da kažete prije 4-5 godina ko je pravio konkurs Šutu. Evo sad, gospodin, meni je zaista žao što čovjek spominje koji nije tu. Ja mislim da je on radio svoj posao koliko je mogao od sistema da radi, koji svi ostali komesari što će doći poslije njega, da radi svoj posao kako treba. Kažete, ne znate ko je učestvovao. Zajedno smo svi učestvovali jer smo procijenili da gospodin komesar Šut radi svoj posao kako treba. I šta ima veze što je u penziji? Je li to umanjuje vrijednosti određenih ljudi i njihovih kapaciteta? I to mi nije jasno. Zbunjujete javnost, pa evo ja sad malo pokušavam i slobodno se javite pa i meni dodatno pojasniti. Druga stvar. Ok. A dječji doplatak 14,5 maraka. Banka uzma marku i po na dječji doplatak. O čemu pričamo ovdje? Kakvom statusu vlada? Kako policija, još jednom neko spomeni policiju općenito, da kaže da policija radi, ugrožava i tako dalje politiku. Imaće sa mnom ozbiljnih problema. Nije tačno. Svi vi koji spominjete policiju, redite ime i prezime ljudi koji su policijski službenici. Uvodite cijeli policijski sistem u neravnopravni status i u kriminalne radnje. To je druga stvar. I treća koju ću također reći, predsjedavajući, molim vas, replika je u pitanju. Znači, i još jedna stvar, molim te, pustite da završim. Znači, i još jedna stvar što mi je onako bila zaista emotivna. Ja volim kad gospodin Ramo Isa kaže, mene duša kad on izađe ovdje, meni toliko da motivaciju da ja kažem što mislim. Zapošljavanje, to zamalo da zaboravim. Zapošljavanje. Hoćete da vam pričamo o zapošljavanju, političkim zapošljavanjima i tako dalje. Jedva čekam da me neko od medija pita kako se policijski službenici zapošljavaju, kako se u Zavod za zapošljavanje zapošljavaju i tako dalje. Kako sam se ja zaposlao u javnu ustanovu Centar za djecu odraslih s posebnim potrebama? Molim vas, pitajte me. Kao što vidim, pridružio nam se komesar, novo izabrani komesar. Ovom prilikom želim da vam čestitam na imenovanju. Nadam se da će tako Bog da časno i pošteno zastupati interese građana i da pod svaku cijenu ćete dati sebe i svoj mandat na raspolaganje svim građanima podjednako. Ono što sam u kratkom ovakvom periodu mogla da primijetim u komparaciji izvještaja 2019-2018 godina, samo jedna činjenica, a onda ću napraviti neki zaključak. Za 2019. godinu u odnosu na 2018. godinu ima 88 prekršaja koji su veći. Znači, u 2019. godini imamo više 88 prekršaja u odnosu na prijedlognu godinu. Za 2020. godinu, u odnosu na 2019. godinu, imamo više 4108 prekršaja. I pretežno ti prekršaji se odnose na odbijanje naređenja, omalovažavanje policijskih službenika. Obzirom da ste obojice tu, baš mi je drago, ima jedna stvar koju morat ćete cijelozovano raditi sa građanima Zeničko-Dobojskog kantona, a to je da prvo vratite status policijskim službenicima koji su izgubili iz više razloga. A to je da ljudi ne osjećaju se u većini slučajeva sigurno. Zašto? Od početka javne nabavki pa nadalje s kojom opremom policijski službenici rade, pa do onog momenta koliko koji grad ima zaposlenih policijskih službenika, u ovom slučaju grad Visoko uvijek dobije policijske službenike iz drugih gradova pretežno Kaknja, pa ti ljudi nakon izvjesnog vremena traže zahtjev, predaju da ih se vrati na mjesto prebivališta i tako dalje i tako dalje. Što znači da se određena diskriminacija pravi u pogledu zapošljavanja također,
što znači da na broj stanovnika i na broj kriminalnih radnji koji se iz godine u godinu povećava, ne radi se racionalna preraspodjela policijskih službenika i tako dalje i tako dalje. Ono što želim također reći, želim da vam čestitam i zaista radite, gospodine Pekiću, naporno. Jedan ste od rijetkih ministara i nadam se da će ove moje kritike u stvari više konstatacije uticati plodom i da ćete raditi na tom polju malo intenzivnije i malo pravednije. Hvala.